Pedagoški zavod Tuzla i aktiv direktora osnovnih škola općina Gračanica i Dobo Istok u osnovnoj školi Miričina su organizovali seminar za učitelje, odnosno nastavnike razredne nastave, na temu devetogodišnja osnovna škola, iskustva za pažanja i pozitivne prakse. Danas je naša škola domaćin učiteljima, odnosno nastavnicima razredne nastave, koji danas imaju jednodnevni seminar. Zahvaljujući Pedagoškom zavodu, koji su nam izašli u susret, danas će oni realizovati teme iz oblasti devetogodišnjeg obrazovanja. Nadam se da će ovaj seminar biti uspješan i da će pomoći svim uposlenicima u daljem radu. Zimski raspust se koristi za edukaciju i pripreme za što uspješniji nastavak školske godine. I to na način da su nastavnici pošteđeni putovanja do Tuzle, jer se seminari organizuju za grupe škola na njihovom području. Želimo pravovremeno i na pravi način u vrijeme sada kada su učenici na raspustu da pomognemo nastavnicima razne nastave i pedagozima škola u poboljšanju i funkcionisanju odgojno-obrazovnog procesa. Svakako, mi danas imamo ovdje uključene četiri škole sa područja općine Gračanica, to je Miričina, Gornja Orahovica, Donja Orahovica i Stjepan Polje. Zbog kapaciteta prostornih uslova nismo u prilici danas obuhvatiti sve škole. Međutim, u nekom narednom periodu, ovo vrijeme koje je pred nama u toku januara mjeseca, svakako ćemo i druge škole posjetiti i obići. Ovo je jedna dobra prilika da u jednoj dobroj slobodnoj komunikaciji o svemu otvoreno popričamo, tako da nastavnici sa početkom drugog polugodišta mogu slobodnije pristupiti svojim poslovima i radnim zadacima koji im čekaju. Ja koristim također priliku da svim učenicima zaželim uspješan i lijep raspust. Žao mi je što nema snijega, što bi doprinilo svakako onom psihofizičkom odmoru za učenike. Međutim, ima toliko načina da se pozabave sa svojim društvom, igrama koje su dobre, korisne za njih. I želim da to iskoriste zajedno i sa roditeljima ako mogu da odu na planinu negdje u našoj lijepoj Bosni i Hercegovini. Također koristim priliku da se zahvalim predsjedniku aktiva direktora i domaćinu ovdje osnovne škole Miričina i svim direktorima s kojima ćemo također danas imati mrežni sastanak i na neki način vidjeti refleksije, probleme s kojim se oni susreću, da mi kao predstavnici Pedagoškog zavoda i Ministarstva za nauke, kulture i sporta Tuzlanskog kantona pomognemo ima, ali u onom sferi struke i profesije, jačanju profesionalnih kompetencija. Osnovna škola Miričina je još jednom pokazala da može biti više nego dobar domaćin, te da je škola koja kroz punu saradnju sa lokalnom zajednicom i različitim organizacijama neprestano popravlja radni ambijent i učenicima i nastavnicima.